Dan svima. Gospodin Bartulica, ministar Banožić morat će povjerenstvu platiti 7000 kuna kazne, dodijelio se preveli stan, zapravo je, to su tri odluke koje povjerenstvo naglašava, ali sam sebi dodijelio 32 kvadrata previše i to je kršenje zakona sa drugom interesa. Kako komentirate? Pa komentiram da, nažalost, imamo puno slučajeva u Hrvatskoj gdje ljudi koji nisu dostojni svojih dužnosti svejedno ih obnašaju. Dakle, nažalost imamo paralelne svijetove. Jedan svijet koji vrijedi za političare, gdje dobivaju stanove, velike stanove, prevelike stanove. Usudio bi se reći da mnogi vjerojatno ne znaju koliki je najam danas stana u Zagrebu. Prema tome, ne dijele istu stvarnost kao naši građani, obični građani. I mislim da taj jaz je sve veći, imamo veliki problem. Dakle, ovo je samo jedan u nizu koji će biti na naslovnicama danas, ali čini mi se da imamo trajni problem što ljudi koji su podkapacitirani, kao što sam rekao, nedostojni, obnašaju svoje funkcije i mi ćemo i dalje ustrajno upozoravati na to. Treba li ministar Banožić vratiti stan? Pa po svemu sudeći bi morao vratiti stan ako izlazi iz ono što je propisano i ako je prevelik i slično. Mogu je o tome voditi više računa prije. Ali ponavljam, nije dobro da imamo jednu privilegiranu političku strukturu koja samo evo, godinama zapravo na loš način upravlja zemljom i isti principi ne vrijede za njih kao za obične ljude. Dakle, mislim da to ne može završiti dobro. Hrvatski ljudi su jako nezadovoljni sa stanjem u zemlji, sa pravom. Ima jako puno razloga za to, ali ja ću još jednom reći da Banožić, kao i mnogi drugi ministri, cijelo vrijeme ne ulijevaju povjerenje svojim radom, svojim odlukama i slično.